Dobra, nema mene opet i danas ću vam objasniti trik od prošlog tjedna, zlato i srebro, nadam se da vam se trik svidio, da ne duljim, krenut ću odmah s objašnjenjem, pa ajmo početi. Dakle, za trik sam koristio bicycle zlatne i srebrne karte, koje svima toplo, toplo preporučam, napravit ću pregled ovih špilova zajedno, to će biti sljedeći video, sljedeći tjedan, tako da to definitivno pogledajte i da vidite što sve krivo ovi špilovi, no da ne duljim, ajmo s objašnjenjem. Dakle, trebate dva špila bilo koje boje, znači mogu biti crveni, plavi, zeleni i žuti, stvarno sve jedno. Većina vas vjerojatno ima crvene i plave i to je super. Ali evo, ja koristim zlatne i srebrne. Pa sad krenimo, trebat će vam za pripremimo par karata, pa ajmo krenuti od toga. Dakle, trebat ćete jednu, dvije, tri, četiri karte za pripremu. E sad, koje su to četiri karte? Pa ajmo o svakoj karti nešto reći, to jest za što ona služi. Prva karta je prva karta. Sedmica tref iz zlatnog špila sam je već uzeo. Dakle, nju stavim ovdje. Sedmica iz zlatnog špila. Zatim imam sedmicu iz srebrnog špila, okej? Okay? To su ove karte koje se na kraju 3K kao poklapaju, ok? To je to. Ajmo dalje. Zatim imamo dečka tref. Sa... Pardon, ispričavam se. Sa ovim duplim salotepom, dakle prozirni dupli salotep sa oba dvije strane ljepljiv. Neko me u komentar napisao da radim trikove u kojima se karte ne oštećuju, ali budite bez brige, ovo ne oštećuje karte ni malo. Dakle, stavio sam ga malo na kartu, ne znam da možete vidjeti, možda tu je uglavnom, evo, popravimo osvjetljenje, se vidi. Ok, vidite ga svi, tu je. Dakle, stavite ga malo tu i to je to, to je dovoljno. On neće štediti kartu, kad se gotovi s trikom, samo ga skinete, karta je ko nova, ok? Njega ćemo staviti ovdje, te za kraj još trebamo jednu kartu posebno. To je u ovom slučaju Joker, ja uvijek koristim Jokera. Dakle, kao što vidite, ta karta je malo svinuta. Nije da sam ju štetio nešto, nego jednostavno uzmete kartu i ovako ju lagano svinete. Ok, da bude svinuta, to je to. Znači tu, i sad, što ta karta omogućava? Pa omogućava da kad ja stavim špil, mogu kad god poželim, evo, na primjer, da baš sad poželim, presjeći točno na njoj, okej? Okay? Znači mogu ju staviti bilo gdje, op, kad trebam, tu je, presjećam na njoj. Jer, normalno, mogu ju lako locirati, kao što vidite u crtu, tu je taj Joker, dakle, ako ja tu, pardon, ispričavam se, tu presjećam, tu je Joker. Okej, to je to, također, nećete uništiti kartu, ali ipak koristite Jokera, da se ne bi dogodilo, makar meni se nije nikad dogodilo, kad ste gotovi, kad ga želite vratiti, samo ga svinete natrag i on je opet normalan, to je to. Znači, čisto lagano svinete i to je to, karta izgleda ovako, okej? Okej. Evo još ću ga malo, da ne je bilo. E sad, ajmo se pripremiti za trik. Dakle, uzet ćete sedmicu iz zlatnog špila, okej? Okay? Odnosno iz špila tuđeg, ne iz ovog, na dno. Zatim dečko ide na nju, okej? Okay? Dobro. Uzmete sad nekakvih, pa ne znam, desetak karata, ajmo reći, nije bitno. I stavite sljedeću stvar, sedmicu tref ovdje, sa, znači iz tog špila, iz srebrnog špila, okej, okay. Ne znam se možete vidjeti, srebrni špil. I zatim ide Joker iznad nje, dakle Joker je iznad sedmice. Tako da kad presjećete na tom Jokeru, zapravo ste presjekli na sedmicu, okej, okay. Tu je Joker. To je to, dakle još jednom, dečko sa malim salotepom, sedmica iz zlatnog špila, odnosno drugog špila, zatim sedmica iz pravog špila i Joker udaljeni oko 10 karata. To je to. Možete krenuti s trikom. Evo, maknemo ovo. Pa, naravno, salotep također maknemo. Ne želimo da se vidi. E sad, pomagaču date zlatni špil, vi uzmete srebrni. Možete pitati da li želite zlatni srebrni. Ako kažu srebrni, ok, ja ću koristiti srebrni. Vi uzmite zlatni. Ako kažu zlatni, kažete super, uzmite zlatni. Ja ću koristiti srebrni. Dakle, ono, to je taj mađioničarev odabir koji zapravo oni ne mogu kontrolirati, vi ćete uvijek završiti sa srebrnim. Ali ako ne želite to raditi, samo kažete, evo ja ću uzeti srebrni, pošto je zlatni ljepši, uzmite ga vi. Ili tako nešto smislite, nije bitno. Uglavnom, sad kažete, dobro, promiješat ćemo špil. E sad, naša priprema, znači ove karte koje smo slagali, su u donjih, dajmo reći, 15 karata. Dakle, možemo
ovih gornjih 37 miješati, tako da samo ih lijepo uzmem karte iz gornjeg dijela i promiješam. I kažem da pomagaču da također može promiješati. Znači, miješamo, bla bla, to je to, mogu napraviti neki false cut, odnosno lažno presjecanje, stavim špil dolje. Naravno, oni će miješati sve, meni to uopće nije bitno, jer taj špil je onako može biti u bilo kojem poredku. E sad, dolazimo do dijela, da, također možete pokazati karte da su sve različite. Da, salotep stavljate na karte sa slikom, jer na njima se salotep ne vidi. Dakle, kao što vidite, gotovo je nezamjetan. Baš se mora dobro pogledati da bi se vidio, ok? I možete pokazati da je špil potpuno promiješan, niko neće ništa skužiti. To mogu i oni pokazati, naravno. Ako radi istu stvar koju i vi, to je to. Ok, e sad, dolazimo do dijela kad se špil presjeca. Dakle, sad ćete presjecati špil, uzimate 1, 2, naravno to oni rade također u isto vrijeme. Dakle, 1, 2 i tako dalje i sad dolazim lagano već do jokera, ne znam, možete vidjeti tu crtu, malo se vidi, ok. Dakle, 3 i sad ću presjeći na jokeru, 4, tu je joker, ok. Naravno, to ja mogu lagano ovako si nagnuti da vidim točno gdje presjećam, da ne je bilo zabune. Tu i sad znam da mi dolazi sedmica, ok. Tu stanem i tu oni također će stati u to isto vrijeme, bez obzira gdje se nalazili, kažem ok, sad zamijenimo karte. Vi dajte meni ovu, ja ću vama dati ovu. Ok, znači ja njima dajem sedmicu, oni meni daju neku bezveznu kartu, damo herc. I stavljaju ove karte gore, ok, to je to. Ja stavljam dečka trep gore, sa salotepom, i on će se sad zalijepiti za ovu kartu. To je to. Primim špil i da budem siguran da se zalijepi, primim ga ovako i ponovim sve što smo napravili. Dakle, promiješali smo špilove, pokazali da su sve različite, presjecali, zamijenili dvije totalno random karte i nemoguće je bilo da su sad te dvije karte slične, to jest iste, pa ajmo pogledati. Naravno, u to svo vrijeme ja stišćem ovdje s palcem taj salotep da se ta karta zalijepi, lagano prolazim po špilu, nalazim zlatnu kartu, mogu nastaviti dalje, tu je naravno ova zalijepljena odmah ispod, ok. To se ne vidi, ok. Ovu zlatnu stavljam dolje, pokazujem sve ostale, sve je potpuno promiješeno, potpuno normalno. I oni također će pronaći moju srebrnu kartu koju sam ja stavio u špil njima. I vidi čuda, te dvije karte bit će sedmica trefi. I to je to, nadam se trik sviđa, stvarno je impresivan, nevjerojatan, praktički neobjašnjiv i to je to. Sljedeći video ćemo pregledati ova dva špila i to je to. Hvala na gledanju, ugodan dan svima vama, lijep pozdrav i doviđenja.